Ajde tamo, ima još mjesta. Dobar, dobar, dobar. A, gdje? Gdje su mi gdje? A znate li vi gdje svoj mom sva? Pa se svetljaju pa ne. Boša. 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 Danas smo se uoči tog dana sastali kako bi i mi se pridružili obilježavanju tog dana jednom aktivnošću koju mi zapravo radimo redovito, pa nam nije bilo teško danas je još jednom ponovit ovaj put u našim prostorijama. Izmjerno je važno i djecu i starije educirati i konstantno radi na edukaciji to njihovo. Jer nikad ne znamo šta se može dogoditi, gdje se i kome može dogoditi. Danas je jedna mala prezentacija za ovu djecu koja su došla ovdje u centar. Mi ćemo im prezentirati jednu tehniku spuštanja koju često koristimo u raznim intervencijama i pored toga, evo, kolege pripremaju, demonstrirat ćemo im kako koristimo drona u potragama. Ako se i ona spuštila, pa me nije bilo straha, pa sam se i ja bila spuštila. A je li ti bilo lijepo? Da. Da, ako je požel, da zovemo vatrogasce. A i radio si i nešto posebno? Spuštila sam se niz konop. I kako je bilo? Super. Danas smo jako puno toga naučili, osvanula nam divan dan, sunčano, lijepo. Dakle, gorska služba nam je ponudila prikazati zorno kako se spušta, kako oni spašavaju. U početku je bilo nepovjerenje, djeca su imali izvjesne strahove što je opravdano, pa evo ja sam se prva ponudila i bilo mi je fantastično, nakon toga svi smo poželjeli se spustiti dolje. Odlično, odlično.